Dragi daroviti učenici, dragi roditelji darovitih učenika, sljedeće minute su za vas. Naime, dan darovitih učenika je 21. ožujka i tome ususret udruga za darovitost Dar organizira prvi daroviti tjedan. Zato su nam u gostima doktor znanosti Tome Antičić, ravnatelj instituta Ruđer Bošković, zatim član udruge Dar, gospodin Anto Grgić i Dražen Oreščanin, član udruge Dar i voditelj radionica informatike, možemo tako reći. Dobro jutro i dobrodošli. Gospodine Grgić, možemo li odmah na neki način onako laički definirati što je to darovit učenik, odnosno darovito dijete? Po čemu se ono razlikuje od, ne znam da li uopće smijem reći, nedarovitog djeteta? Dobro, nećemo na taj dijeli znači djecu na darovite i nedarovite, ali općenito darovita djeca znači pokazuju iznadprosječnu intelektualnu znatiželju za razne znanstvene discipline, umjetničke discipline, za razne neke kreativne aktivnosti koje zahtijevaju od svojih roditelja, od društva, od škole i takve. Ili na kraju krajeva i iznad prosječne neke psihomotorične osobine koje ima svako dijete. I koliko ih ima u Hrvatskoj otprilike? Pa po procjenama negdje oko 7.500 učenika osnovnih i srednjih škola u Hrvatskoj darovito. Rekli smo da je već u tijeku, ili možda nismo, da je u tijeku prvi tjedan koji ste organizirali upravo za darovitu djecu i možda za one koji misle da imaju doma jednog takvog wunderkinda, ako to tako mogu reći. A gospodine Oreščanin, taj tjedan traje sve do 21. odnosno do sljedećega ponedjeljka. U stvari, s kojim ciljem je to organizirano? Cilj organizacije u stvari takvog tjedna je svoj djeci koje su zainteresirana i njihovim roditeljima pružiti mogućnost da kroz izvan nastavne aktivnosti i radionice iz različitih područja koje su vezane za znanost ili računarstvo ili informatiku, da djeca već u ranoj dobi otkriju neke nove stvari kroz zabavne radionice, kroz igru, koje će ih u stvari zainteresirati za dalje učenje i razvoj u pojedinim znanstvenim područjima. Doktore Antičić, udruga Dar na pragu je dobre suradnje sa vašim institutom, sa institutom Ruđera Boškovića. Na koji način će se ostvariti ta suradnja? Hoćete li mlade darovite wunderkinde odmah primiti na institut? Ne, ali istina je da Ruđer bez darovitih učenika nema razlog postojanja, to jest ne može postojati. Mi trebamo daroviti učenike, ali ono što je isto važno je da ti učenici ne smiju biti ugušen u sustavu, kao što je sada slučaj, i da te učenike treba poticati, što sada nije slučaj u hrvatskom školstvu. Upravo zbog toga iznimno hvala vrijedna ova volonterska inicijativa od udruge Dar, koji baš te učenike žele naučiti ono što u školama stvari ne dobivaju. To je baš poticanje kreativnosti i darovitosti što više. Tako da Ruđer to je iznimno interesuje i mi pokušavamo sa udrugom Dar surađivati. Ići ćemo na zajednički projekt, Ruđer će pokušati pokrenuti da idemo na ove europske projekte i slične projekte, baš da dobijemo financiranje, da se to što više razmaše, kako bi se reklo. Spomenuli ste baš da možda neke stvari nisu u školama, barem u ovom trenutku, posložene kako treba. Gospodine Grgiću, što je s kurikularnom reformom, ovom novom? Ima li nade za darovite učenike? Pa, u principu ima nade, ali uvijek zapnemo na realizaciji. Dakle, dovoljno je navesti primjer da je samo ove godine u Hrvatskoj, na primjer, rezervirano u proračunu za potporu takvim učenicima i studentima, znači oko 400.000 kuna, točnije 400.950 kuna. Ako usporedimo to recimo sa susjednom Mađarskom koja je uložila, koja svake godine ulaže samo kroz proračun preko 2 milijuna eura, koja je iz europskih fondova uspjela izvući preko 11 milijuna eura za podršku darovitim učenicima, koja je organizirala preko 210 svojih organizacija, znači oni ih nazivaju nekih darovitih točaka preko cijele države, mi smo jako daleko od njih i ima još puno prostora za unapređenje i za rad sa takvom djecom i na rad samoj organizaciji podrške takvoj djeci. Jedan od načina je ovaj tjedan, jedan od načina je taj dan koji ste organizirali, ove radionice na kojima sudjelujete, gospodine Rečanin. Susreću li se ljudi, roditelji, darovite djece sa većim problemima nego u školstvu, u hrvatskom školstvu, nego roditelji djece koja nisu darovite? Pa ne bih rekao. Rekao bih da su problemi su za sve isti, ali ono što
darovita djeca koja žele učiti više i bolje, vrlo često kroz standardno školstvo nemaju su baš te nekakve dodatne aktivnosti koje su u stvari kroz udrugu su praktički besplatne. U školi vi vrlo često ovisite o svom profesoru koji ili ima nekakav interes da radi više sa djecom i da djecu priprema za nekakva natjecanja iz svog pojedinog područja, ali vrlo često imate i situaciju da se tako nešto ne dešava. I u biti tu jako veliku utjecaj imaju roditelji same djece, koji u stvari tu njihovu znatiželju zadovoljavaju na taj način da ih ne vode u kino, da gledaju filmove koji su u stvari jednosmjerni i koji tebi prenesu poruku a ti samo primaš, nego u stvari vode na ovakve radionice gdje mogu puno učiti ili o znanosti, ili o robotici, ili o programiranju, računarstvu. Dakle, ono što je u stvari jako lijepo u ovoj našoj udruzi je da te radionice koje organiziramo su zaista multidisciplinarne. Dakle, profesori iz škola, predavači, volonteri drže radionice o astronomiji, o geologiji. Sa Konfucijevim institutom se rade u suradnji, sa njima se rade radionice kaligrafije, imamo radionice robotike, imamo radionice programiranja. Dakle, onako baš širite to znanje i interes. Da. Već je dobro poznato da naši i matematičari, i informatičari, i geografi ostvaruju odlične rezultate na svim mogućim olimpijadama i natjecanjima diljem svijeta. S obzirom na rezultate koje ostvaruju, jesu li dovoljno dobro i medijski zastupljeni, odnosno kakva im je budućnost s obzirom na to da čini mi se da ih ne cijenimo možda dovoljno, ili se barem tako čini? Mislim, medijski su ne baš dovoljno zastupljeni, ali ono što je puno tragično za cijelu naciju, dakle imamo tih darovitih ljudi, uspješnih ljudi, ti koji po tim olimpijadama pobjeđuju, ali oni velikom većinom, stvarno iznimno velikom većinom svi završe vani. Ili odmah nakon srednje škole, ili čim diplomiraju, tipa su, gdje je već fair PMF ili tako, oni završe vani. Jer u Hrvatskoj taj sustav, na primjer, da ostanu tu doktorat, na primjer, tu što je nama želja, jednostavno po 2-3 godine nema uopće mjesta za njih. I tako da, cijeli sustav protiv njih i oni najbolji idu vani. I u principu se ne vraćaju i to je tragedija za naciju koja traje već 20 godina. I tako. I sve brže ide i ovaj proračun, nažalost, to uopće ne adresira. Ja se nadam da je ovo samo privremen za ovu godinu, jer svi smo svjesni ovih problema ove vlade sada to u pregovorima, ali da će ubrzo ove sljedeće godine se promijeniti politika prema tome, jer bez tih mladih, tih najinovativnijih, tih najambicioznijih, tih najdarovitijih koji su spremni tu ulagati svoj cijeli život, bez njih Hrvatsku istinu nema budućnost. Oni su osnov i za gospodarstvo i za sve vezane grane. Gospodine Grgić, evo, čuli smo, udruga je volonterska, prema tome ovaj novi proračun vama ne može ama baš ništa uzeti i vi ćete svoje slobodno vrijeme, svo svoje znanje upregnuti u to da ova darovita djeca zapravo iskoriste zajedno sa svojim roditeljima i tjedan darovite djece, ali i da između ostaloga možda ostanu ovdje zapravo, a da ih ne gubimo kao što smo čuli da proteklih 20 godina gubimo pametnu djecu i pametne ljude. Apsolutno, to je naš cilj, mislim. I cilj ovog darovitoga tjedna, između ostalog. Tako je, da toj djeci pružimo nešto, da vide da mogu ovdje nešto ostvariti, da se društvo brine za njih, da mi, ne samo kao roditelji, nego kao prije svega kao građani, mi smo, da budem iskren, iznenađeni dobrom voljom, mnogo stručnih suradnika, mnogo mladih ljudi koji su spremni opet pomoći tim učenicima. Puno škola nam je izašlo u susret. Naišli smo na razumijevanje i Zagrebačkog sveučilišta, instituta, mnogih ustanova, Konfučijevog instituta. Tako da, dobra volja među građanima, među ljudima postoji. Sad to trebamo nekako institucionalizirati, da ta djeca osjete tu podršku i na kraju krajeva da ih se prati. Kroz duži period da ih se prati, ne da ih se ostavi na cjedilu, ok, jedna godina ili par mjeseci ili 2-3 tečaja ili nešto da ih se zadovolji radoznalost i da ih se ostavi na miru. Ne, ta djeca se moraju pratiti od nižih razreda osnovne, napraviti se registar te djece,